Pa ako vidiš, recimo, na proglašenjima pobjednika, ne govorim samo o nogometu, u svakom sportu, dolaze ovi treći, svi se vesele, nisu igrali, su osvojili broncu, skaču, leo, dolaze ovi srebrni. Tužni. Jedva hodaju, jedva se vuku, plaću, imaju bolju medalju. I onda dolaze, naravno, pobjednici. I onda se grle s ovima brončanima. I najbolje se čestitaju. Dobro, znači, zaključak je da je bolje biti treći nego drugi. Očigledno. Ideš kao pobjednik kući. Šta se tiče, ideš doma kao pobjednik, veseli se, ne, grli se. Nema tu uopće rasprave oko toga. Ono doće, kmači zastav, onda došao si drugi. Zgubil sam zadnju. Ali ne, gledaj, zar 98. mi nismo ono nevjerovatno utakmicu izgubili kada je Turan dao dva svoja jedna gola u karijeri, jel? Dvoja na Francuskoj. I kako smo se uspjeli da treće mjesto opet dignuti? Ma vratit ćemo se mi sigurno. I maznuti Nizozemce. Pa zašto ne bi... Koji su bili izuzetno jaki i jedni od favorita. Užasno jaki. Zašto ne bi ova generacija to isto mogla napraviti? Ova generacija isto ima te snage mentalne, bilo kakve. Već su bili drugi na svijetu, imaju to da se može vratiti. Pa imali su i pokazali su kroz ove utakmice koje su išle u produžetke da smo mentalno čvrsti, mentalno jaki. Ne možete vi dobiti na penale, ni to samo tako. Ako se ona generacija mogla vratiti, zašto ne bi ova vratiti? Ma naravno da može. I osvojila naravno da može, da hoće. Ma jasno.